Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmatina. Naša gošća večeras je gospođa Branka Batur, pomoćnica ravnatelja Županijske lučke uprave Zadar. Dobar večer, dobro nam došli. Hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala lijepa. Evo, Županijska lučka uprava Zadar osnovana je 1988. godine. Vi ste zaduženi za razvoj lučke infrastrukture, ne samo razvoj, nego i održavanje i sve što ide s tim. Nadležni ste za ukupno 108 luka i lučica, 100 lokalnih, 8 županijskih, ako se ne varam. Evo, možda da na početku krenemo od toga što je zapravo vaša zadaća, odnosno kako izgleda vaša svakodnevica, što to točno nadzirete. Možda da pitamo nekog našeg sugrađanina koja je razlika između Županijske lučke uprave Zadar i Lučke uprave Zadar, bi se zbunio lako. Vjerovatno bi. Samo mali ispravak je da već dugo postojimo, ali u biti smo osnovane 1998. Ne možete brojku pogoditi zato što ih je zaista puno. Sad smo već sa novom izmjenom odluke o osnivanju i broju lučkih područja kojima upravljamo se popele nekakvih broj 113. Imamo i nekakvih 20 lučkih bazena, tako da zaista veliko područje pokrivamo. Ovo što ste rekli, zaista mislim da mali broj ljudi koji nisu involvirani u ovo područje, inače u more i pomorski promet kojim se mi znači bavimo, ne bi znalo razliku. Razlika je ta što u principu Županijska lučka uprava je nadležna znači za luke od županijskog i lokalnog značaja i naš osnivač je Zadarska županija. Lučka uprava, kako mi znamo reći državna lučka uprava, ona u principu upravlja lukama koje su od osobitog međunarodnog interesa i njima je osnivač Republika Hrvatska. Vi ste zapravo, ako se ne varam, najveća županijska lučka uprava. Kako je nadzirati sve te luke? Puno ih je. Kako izgleda vaš posao u praksi, vaš i vašeg tima, vašeg ravnatelja koji je večeras nije mogao biti s nama? Je, on je spriječen. Inače, znači, županijskom lučkom upravom upravlja znači upravno vijeće zajedno s ravnateljem na čelu, odnosno on provodi te odluke i dalje upravno vijeće to regulira. Mali smo po broju ljudi koji radi, ali znači pokrivamo to veliko područje, kako smo prije naveli, 113 luka otvorenih za javni promet. Odrađujemo jako puno poslova. Postoji nekakva specijalizacija, naravno, znači kad hvalimo jedan manji tim ljudi koji radi na projektima od značaja povlačenjem sredstava iz EU fondova. Ostali posao naravno pokrivaju svi oni ostali koje treba pohvaliti. Znači posao i dalje odvija se neometano dok se radi jedan dio koji pokriva ovaj dio, svi ostali rade znači na svim ostalim poslovima. To su, osim ovog što ste rekli, znači gradnja lučke infrastrukture, to je upravljanje vezovima. Mi imamo jako puno komunalnih vezova s obzirom na broj luka kojima upravljamo. Trenutno možda nekakvih već 7000 ugovora potpisanih s korisnicima vezova u našim lukama, što je izuzetno zahtjevan i težak posao. Evo, malo kasnije možemo o vezovima, to je jedna sigurno zanimljiva tema s obzirom da smo za nautičare jako privlačni, a i domaćih je puno koji trebaju vezove. Međutim, htjela sam kratko se osvrnuti na jednu temu koja je vrlo aktualna. Nedavno ste predstavili luku Tkon. Dakle, to je jedna značajna luka, povučena su velika sredstva iz EU fondova. Što nam možete reći o toj novoj luci, rekonstrukciji, kakve su se promjene dogodile? Evo. Ono što moram istaknuti, to je znači da smo, već smo puno puta to rekli, ali zaista vrijedi ponovno pohvaliti se da smo prva lučka uprava koja je potpisala ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava iz EU fondova, znači 2018. godine, kad smo povukli 32,5 milijuna kuna za gradnju trajektne luke Tkon. Rok nam je bio za završetak kraj prošle godine i zaista smo u roku i uspjeli završiti, obaviti tehnički pregled, ishodovati uporabnu dozvolu i sad završavamo papirnato ono sve što imamo u sklopu tog projekta. Otok Pašman, odnosno mjesto Tkon, znači dobilo jednu novu modernu luku, jer do sada zaista i još uvijek ovaj period dok se ne pusti u promet, to je jedno malo trajektno pristanište koje praktički iz mjesne prometnice se događa sav ulazak, izlazak u trajekt, nesnosne gužve su u ljetnim mjesecima kada je puno turista.
i otežava život ljudima. Sad su dobili jednu zaista veliku luku koja ima sav onaj sadržaj koji bi zaista i trebale trajektne luke, putničke luke imati. Ima znači ukrcajne trake koje su 4, iskrcajna jedna, znači sigurno će se spriječiti te gužve. Novo to ulaz, sa kako je državna ta cesta 110, novi ulaz je napravljen u luku, tako da će se spriječiti ove gužve. Kod ulaza i izlaza u trajekt ima i veliko parkiralište sa nekakvih preko 70 parkirnih mjesta, tako da mislim da će zaista se olakšati ljudima život. Dobro, evo kažu da su inače povlačenje sredstava iz EU fondova, to je jedna velika prigoda i sigurno puno toga se ne bi napravilo da nije tih sredstava, ali dosta to je složena procedura. Evo, možda nam možete ukratko reći kako ste uspjeli izaći na kraj s tom papirologijom i sa svim skupa, s obzirom da ste evo prvi povukli ta sredstva u ovom miljeju, da tako kažem. Ne samo što je složeno, nego zaista je stresno. Kako smo prvi povukli ta sredstva, zaista je i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, koje je jedno od posredničkih tijela u tom procesu, učilo zajedno s nama, jer je vrlo zahtjevno i teško ne samo povući. Dok potpišeš taj ugovor dodjeli bespovratnih sredstava, imaš osjećaj da si tada napravio veliki posao, a u stvari pravi posao tek onda započinje i još uvijek traje, premda je znači projekat, odnosno izgradnja je gotova, ali ovaj postupak još uvijek traje. Tako da zaista smo se dosta namučili u tom dijelu, nismo imali od koga učiti, mnogima smo mi kasnije pomagali, zato što si ipak nekako iskustvo stekao, ali evo, nismo stali na tome, znači po završetku ovoga već smo biti ostvarili onaj drugi dio, znači potpisali smo još jedan vrlo vrijedan ugovor. Evo, možemo o tome nešto kasnije, možete samo o najvećim izazovima. Što je zapravo bilo najteže? Koliko ste se vi susretali s problemima u papirologiji, sporom birokracijom? Što je to bilo? Koji su bili izazovi? Pa kod nas je nekako bila i specifična situacija. Znači, osim što smo se tek susreli prvi put s tim, jednostavno si uletio u to, znali smo zajedno svi da nećemo moći jednostavno sa svojim vlastitim sredstvima, niti uz pomoć županije i ministarstva ostvariti ovako nešto. To su ipak veliki novci. Znači, 85% tih 32,5 milijuna je iz EU sredstava, a iz EU fondova, a 15% iz državnog proračuna. Prije toga je napravljeno nekakvih 13 milijuna kuna prva faza, a to su bila sredstva ministarstva, županije, našeg osnivača i naša vlastita. I tad smo tu stali. Jednostavno ovo dalje, s obzirom da je znači cjelokupan projekat preko 45 milijuna kuna, bilo bi vrlo teško izvesti s obzirom na onaj broj luka koje smo prije spomenuli, koje jednostavno stalno traže ili nekakve rekonstrukcije, sanacije, ulaganja su stalno potrebna. Kako kod nas je specifična situacija, mi smo neprofitna ustanova. U tom periodu kad smo potpisivali taj ugovor, odnosno bili pred potpisom, ušli smo i u sustav PDV-a, tako da je to stvorilo te velike komplikacije. Onda kad potpišete taj ugovor, onda slijede sve javne nabave. Taj cijeli postupak je trajao skoro godinu dana. Srećom i to smo sredili, nismo kako nakon tih svih javnih nabava slijede vam kontrole od strane posredničkog tijela SAFU-a. Zaista smo to ono zadovoljni zato što smo prošli sve to bez ikakvih financijskih korekcija, što je vrlo, vrlo rijetko. Evo, ja vam čestitam na tom uspjehu. Vi ste, osim ovog jako velikog projekta, obavljali neke druge manje projekte, ali sigurno ne manje važne. Riječ je između ostaloga o uvali Luci Krijal na Premudi, pa što nam možete reći o tom projektu? Je, to su projekti koji nisu financijski tako veliki, ali vrlo su bitni. Znamo što je taj život na otocima, osobito otoci poput Premude, Silbe, Oliba, koji su udaljeniji. Premuda je jedan manji otok na kojem je zaista bila vrlo teška situacija. Morali smo sanirati taj gat obalne zidove jer su bili u jako lošem stanju. Znači, cijeli taj projekat je vrijednosti nešto manje od 3,5 milijuna kuna, ali vrlo zahtjevan. Tu smo imali znači pomoć grada financijski i pomoć Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova koji su sudjelovali, koji u biti participiraju u sanacijama, rekonstrukcijama lučica na otocima našim. To smo završili znači u prošloj godini i evo, pušteno je sve u promet i dalje se sad normalno promet odvija. Što se tu najviše promijenilo, evo, za one koji će uskoro krenuti na Premudu, idu nam, ne znam, topli dani u planovima, nije sad baš toplo, ali razmišlja se o godišnjim odmorima, sigurno je mnogima to jako zanimljivo.
Pa tamo je u principu nisu nekakve velike promjene u smislu da će se sad nešto posebno novo dogoditi, da se nekakav novi prostor stvorio, nekakvi novi vezovi. Ne, tamo je znači bio taj gat i obalni zidovi u jako lošem stanju. Znači tu se radilo o sigurnosti. Jednostavno tom sanacijom smo sad otklonili sve ono što se moglo nepredviđeno dogoditi i znači doveli tu luku u ono stanje u kakvom bi trebala biti za prihvat brodova, za javnu liniju, a isto tako i za komunalne vezove. Dobro, s obzirom da smo nedavno evo okončali godinu, koji su drugi projekti obilježili godinu iza nas? Je li Županijska lučka uprava Zadar uspjela realizirati sve što je isplanirala? Jesmo, da, mi imamo u biti projekte koje smo započeli prethodnih godina, koji su trajali, znači koji su završeni u 2021. godini, kao recimo što je Luka Tkon, ali imamo neke projekte koje smo započeli ranije, ali još uvijek nisu završeni ili su počeli početkom prošle godine. Znači imamo jednu veliku investiciju koju imamo u luci Draga Uvala Dugovače. Taj projekat nam traje negdje do sredinom, odnosno recimo mislimo da ćemo negdje do 5. mjeseca taj tu luku završiti, taj projekat. Zatim u luci Sukošan također radimo i taj projekat će u ovoj 2022. biti završen. Zatim radimo u luci Čeprljanda. To je jedan isto i jako lošem stanju bila luka, tako da se ona sanira, postupak je i dalje, projekat traje. U luci Privlaka trenutno radimo, također smatramo da je bilo je u jako lošem stanju cjelokupna taj gat veliki, glavni mul u biti u luci. Zatim u Ninu radimo trenutno, i to je mislim, ako s obzirom da je jako puno projekata, nadam se da nisam nešto izostavila. To je ono od projekata što smo u 2021. godini započeli i nešto od toga znači završeno, nešto će biti tijekom ove godine, odnosno već do ljeta bi to trebalo sve biti gotovo. Evo, možda projekata. Se možemo kratko još vratiti na Sukošan. To je sigurno zanimljivo čuti što se tamo radi i kako će biti promjene po završetku. Pa da, Luka Sukošan zaista će dobiti jako puno sad s ovim projektom koji radimo. Vrijednost nekakva je oko 8,5 milijuna kuna. Radi se jedan veliki dio obale, u principu se nasipava, odnosno gradi se, osigurava se komunalni vezovi diljem cijelog tog obale, obalni zidovi. Radi se produbljivanje s obzirom da je jako plitko, a svako nevrijeme, odnosno svako malo više kiše bi zaista poplavilo sve i prometnicu, a znači da ne govorimo o brodovima koji su tamo vezani. Dugačak je taj, jedno skoro 400 metara ima te obale koja se sad radi, rekonstruira i mislimo da će negdje do ljeta sve biti gotovo, za ovu sezonu sve spremno. Dobro. Evo sad godina je počela, vi ste sigurno u svom planu rada puno toga naveli i da čujemo što se planira dalje, koje su velike investicije, možemo i o Dugom otoku, o Salima. Evo, što se sprema? Pa evo ovo što sam napomenula, znači od ovih projekata koji su još uvijek u tijeku, to ćemo završiti tijekom ove godine. Ono novo što planiramo, znači osim Luke Sali koju ću malo kasnije posebno izdvojiti s obzirom da se radi o velikom projektu, u ovoj godini planiramo još luku Pag, to nam je isto jedan projekat sanacije, u jako lošem stanju moramo to sanirati u ovoj godini. Zatim Artina, Filip Jakov, Biograd, mislim da bi to bilo i dosta s obzirom na još ove koji su u tijeku. Dobro, dosta za nabrojati, a zaraditi još puno još više. Još više, da. Jesu li to EU sredstva ili kakva su financiranja ne. U ovim projektima? Ne, znači samo Luka Salić će biti financirana EU sredstvima, ovo ostalo su sredstva znači iz državnog proračuna, odnosno Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Dio je znači Zadarske županije i ostatak su vlastita sredstva. Dobro. Evo, možemo predstaviti što, kakve se promjene spremaju u Salima. Mnogi nautičari tamo prolaze, dolaze. To je sigurno jedna jako važna točka. Pa što će se događati? Da, upravo ste. Luka Sali je naše najznačajnije nautičko središte. Znači, prihodi koje tamo ostvarujemo su iznimno važni nama.
županijskoj lučkoj upravi, a isto tako i općini Sali koja dobiva trećinu od tih ostvarenih prihoda tijekom ljetnih mjeseci. To je drugi taj EU projekat koji smo spomenuli ranije, koji je iznimno važan. Znači, u odnosu na 32,5 milijuna kuna koje smo povukli za Tkon, ovdje se radi o 90 milijuna kuna, što svjesni smo svi zajedno da teško da bi ikad mogli sami isfinancirati. Zato smo baš sretni da smo eto uspjeli osigurati ta sredstva. Radovi su započeli krajem prošle godine i trajat će do kraja 2023. godine. U tom periodu, znači, trebali bi izgraditi lukobran dužine 116 metara koji će zaista štititi luku i operativnu obalu dužine nekakvih 140 metara. Kako je luka Sali u biti ulaz u Nacionalni park Kornati, jer to je jednostavno bitno, baš zaista bitno, bitna luka, bitno nautičko središte, važno nam je da zaista tamo stvorimo tu sigurnu luku. Ona i do sad zaista nautičarima privlačna i mi tamo ostvarujemo iznimne prihode koji će možda evo ovu godinu izostati iz razloga što je rješenjem lučke kapetanije luka zatvorena dok traju radovi, tako da ovu sezonu najvjerojatnije se neće biti moguće koristiti od strane nautičara. Ali eto, moramo nešto i žrtvovati da bi zaista mogli izgraditi ovo što je potrebno i što će kasnije biti svima u korist. Jesu li sada već u tijeku razgovori za neke alternative, kako će se to rješavati? Vjerojatno je vrlo bitno i to dobro iskomunicirati u oči sezone zbog svih gostiju. Je, pa mi smo u principu krenuli recimo već u onaj dio s obzirom da su Sali i Božava su dva međunarodna sezonska granična prijelaza koji su otvoreni u principu od Uskrsa do kraja 10. mjeseca. Mi smo već pokrenuli tu proceduru da se u principu Sali u tom periodu dok traje projekt izgradnja luke, da se taj granični prijelaz zatvori, odnosno se uopće ne koristi, da se sve prebaci na Božavu. Putnički promet isto tako prebačen u Zaglav, a ovaj ostali dio, kažem, evo, imamo i Božavu, imamo i luku, imamo i Žman, imamo Brbinj, sve su to nekakva mala mjesta na Dugom otoku koja će možda od ovoga i oni imati neke koristi. Mislim, to je ipak sve skupa jedna općina, pa onda nekakav taj promet će se definitivno morati preusmjeriti u ostale luke. Dobro, dakle 2023. bi trebali biti gotovi svi radovi. Kapaciteti će pretpostavljam biti, evo spomenuli ste, itekako povećani. Oće. Što se tiče vezova inače, evo to je jedna sigurno uvijek aktualna tema i vezova uvijek nekako nedostaje u ljetnim mjesecima posebno. Kakva je tu situacija trenutno? Kakvi su trendovi? Da li ljudi kupuju sve više brodove, imam osjećaj nekako i da se rasterete, da se oslobode stresa, zaista je nekako više to krenulo kao šport i razonoda nego za gospodarske svrhe. Ok, imamo i ribara, ali definitivno sve više ljudi kupuju zaista brodove da bi koristili ih onako u slobodno vrijeme. Definitivno vezova, povećavamo kapacitete, ali ne može se više od onoga što prostor dopušta, naravno. Mi znači možemo raditi na tom da uređujemo luke, ali kapacitet je takav kakav je. Evo ono kako sam prije spomenula, do sad smo znači potpisali ugovore sa oko 7000 korisnika, odnosno vlasnika plovila. Ono što s čim mi raspolažemo, što je našo nadležnosti, to je nekakvih, mogu sad grubo reći jer može biti uvijek naravno više i manje, oko 10.000 vezova, do kojeg broja ćemo mi doći kad popišemo sve vezove u našim lukama i kad sklopimo znači sve te ugovore s vlasnicima plovila. Vidi se pomak, imam osjećaj da se iz mjeseca u mjesec vidi ta sve veća potražnja za vezovima, osobito u gradskim lukama u kojima nemamo definitivno, ne možemo nikako i nećemo zadovoljiti potrebe. Imamo još tih par luka koje su zaista značajne u gradu, ali koje nisu uređene zato što još uvijek nisu ti prostorni planovi sređeni.
tako da taj kapacitet trenutno ne možemo nikako zadovoljiti, odnosno potrebu za vezovima ne možemo zadovoljiti. Kapacitet je trenutno takav kakav je. Kako se rješava taj problem? Pa to je ona ekipa u Županijskoj lučkoj upravi koja, dok mi se bavimo sa EU fondovima, koja se zaista muči onako u kantuniću, što se kaže, sa tim zahtjevima, objašnjavanjima ljudima da nema mjesta, da su jednostavno na čekanju, da će se kroz određeno vrijeme zaista ti kapaciteti moći povećati, a to je ono kad se, kažem, donesu ti prostorni planovi pa da budemo moći krenuti u uređenje nekih luka, neke idejne projekte smo već napravili, znači to je sve u nekakvoj fazi čekanja. Kad se to sve sredi, naravno da će biti onda onaj izazov kako osigurati ta financijska sredstva, s obzirom da su to zaista luke koje će tražiti dosta ulaganja. Kako se rješava situacija u praksi? Sklanjaju li ljudi brodove, da tako kažem, u neke manje sredine gdje možda ima malo više prostora, ili kako se to rješava? Pa da, sad ljudi kad krenu uopće u tu proceduru podnošenja zahtjeva za dodjelu veza, oni svi kreću od onog, naravno, da im se nešto osigura u gradu, jer im je najzgodnije, inače su i prebivalište im je u gradu. Ali evo, mi smo već popunili sve ova okolna mjesta, znači koja su do sad nekako bila manje atraktivna, manje poželjna, to smo već popunili sve, jer ljudima sad više nije bitno. Ako ne može biti u Foši ili u Jazinama, ok, mogu biti u Petrčanima ili u Ljupću, sve je to postalo sad ono dovoljno blizu da se može koristiti. Evo, vi ste nadležni za te razne pristojbe i koncesije i vezove. Kako ide naplata? Je li se pandemija odrazila na naplatu? Pa moram priznati, onaj početak, znači 2020. kad je počela uopće korona nam biti tu prisutna, osjetili smo, zato što je tad zaista sve stalo. I tu smo osjetili onaj početak u principu kako imamo pristojbe od upotrebe obale, pristojbe od tih vezova komunalnih nautičkih. Tu smo osjetili, recimo, tim pristojbama od upotrebe obale, zato što u principu brodari jedan period nisu uopće ni plovili ili su plovili normalno sa puno manjim brojem linija nego što ih je, broja linija dnevno nego što ih je do tad bilo. I tu se, znači, u te 2020. se to malo osjetilo, s tim da moram priznati da nautika nije bila niti u 2020. loša. A 2021. se vratila, što se tiče pristojbi od korištenja obale, ona se vratila na onu 2019. A dok je nautika jednostavno procvjetala u 2021. u odnosu na 2020. pa čak je pretekla 2019. jer sve mi se čini nekako da su ljudi shvatili da je taj nautički turizam puno sigurniji nego sve ovo ostalo što se tiče korone, tako da zaista smo jako zadovoljni sa 2021. godinom. Neka tako i ostane. Hvala. Vi sudjelujete u jednom zanimljivom EU projektu, razvoj putničkog i pomorskog sustava Hrvatske i Italije. Evo, nekako to mi se učinilo zanimljivo i u vrijeme kada nam ponovno dolazi vijest o tome da neće biti veze između Zadra i Ancone. To je uvijek nekako priča povuci potegni godinama. Evo, sigurno i za gospodarstvo i za sve skupa nije dobra vijest, ali evo, možda ovaj projekt može biti novi nekakav poticaj, impuls za ovakav razvoj daljnji? Pa ja bih voljela da je, ali nažalost nije. S obzirom da mi sudjelujemo u dva mala EU projekta, sve ukupno su oni, s obzirom na broj partnera koji njima sudjele, nisu ni male, ni jedan i drugi je nekako preko 7 miliona eura su sredstva osigurana, ali naravno, kažem, tu je više partnera, oko 15 partnera u svakom projektu. Oni jesu zamišljeni da se na taj način jednostavno razvijaju te male jadranske luke, da se povezuje Italija sa Hrvatskom, ali evo, svjedoci smo, to će možda utjecati na neki način da se mi malo razvijamo, da se povezujemo u nekakvom drugom segmentu, ali nažalost ovaj dio koji je nama interesantan neće pomoći ovo. Žao mi je da jedna linija poput ove naše linije Zadar-Ancona, koja postoji negdje od 60. godina, a koja zaista je najkraća ta poveznica između Zadar-Ancone. Najkraća točka, mislim da je nekakve 84 nautičke milje, da je evo ukinuta u potpunosti. Vjerujem da će svi oni koji imaju utjecaja na to potruditi se da se to vrati na ono što je bilo.
sve su oči i dalje nekako uprte u Jadroliniju. Evo, nadamo se pozitivnom ishodu. U svakom slučaju, vama hvala što ste bili naša gošća. Evo, vidim da imate puno planova vi i vaš tim, pa vam želim da to sve skupa uspješno realizirate, da bude puno dovršenih novih luka i lučica na području Zadarske županije. Hvala vama. Dakle, s nama je bila gospođa Branka Batur, pomoćnica ravnatelja Županijske lučke uprave Zadar. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, do idućeg utorka. Lijep pozdrav i ugodno vam večer.